U ovoj emisiji ćemo se družiti sa pričom iz 1. vijeka i njenim autorom, sa slikom iz 17. vijeka i njenim slikarom i sa nama ljudima iz 21. vijeka u potrazi za smislom života. Kada sam prvi put ugledao Rembrandtovu sliku Povratak izgubljenog sina, ona me je potpuno obuzela. Dok sam posmatrao čovjeka u tom velikom crvenom ogrtaču kako nježno dodiruje ramena umornog i napaćenog dječaka ispred njega, osjetio sam se privučen ovom misterioznom zagrljaju. Nježni zagrljaj oca i sina je bio sve što sam u tom trenutku želio. Bio sam umoran od svih mojih lutanja i čeznuo sam za očevim rukama i zagrljajem u kojem bih se osjećao siguran i kod kuće. Sin koji se vraća kući je sve što sam želio da budem. I o tom povratku kući će ova serija govoriti. Rembrandt je bio blizu svoje smrti kada je naslikao izgubljenog sina. Ovo je jedno od njegovih posljednjih dijela. Što više čitam o njemu, to mi je jasnije da je ova slika u stvari posljednja izjava jednog teškog i namučenog života. Kao mladi čovjek, Rembrandt imao sve karakteristike izgubljenog sina. Drzak, pun sebe, rasipnik, senzualan i vrlo arogantan. Kad imao 30 godina, naslikao je sebe sa svojom ženom Saskijom kao izgubljenog sina u bordelu. Pijan, sa napola otvorenim ustima i seksualno čežnjivim očima, on prezrivo gleda u one koji posmatraju njegov portret i kao da nam govori: zar nije ovo jako zabavno? Svojom desnom rukom podiže dopola ispijenu čašu, dok svojom lijevom rukom dodiruje donji dio leđa njegove djevojke, čije oči nisu ništa manje pohotne od njegovih. Rembrandtova duga kovrđava kosa, njegov baršunski šešir sa ogromnim bijelim perom, zlatni mač u kožnim koricama koji dodiruju leđa ovog para, ne ostavljaju nam nikakvu sumnju o njihovim namjerama. Skupljena zavjesa u gornjem desnom uglu nas čak podsjeća na Amsterdamsku ulicu crvenih svjetala. Rembrandtovi biografi ga opisuju kao ponosnog mladog čovjeka, snažno uvjerenog u svoj vlastiti genij, koji jedva čeka da istraži sve ono što svijet nudi. Opisuju ga kao ekstrovertnu osobu koja je voljela luksuz i bila prilično neosjetljiva prema onima oko njega. Nema sumnje da je jedan od Rembrandtovih glavnih interesovanja bio novac. Mnogo je zarađivao i mnogo trošio. Njegovi autoportret i početkom 30. godina otkrivaju Rembrandta kao čovjeka gladnog slave, obožavanja, ljubitelja ekstravagantnih kostima, zlatnih lanaca i neobičnih kapa, šešira i turbana. Nažalost, ovaj kratak period slave, popularnosti i bogatstva nije dugo trajao. Ostatak njegovog života je ispunjen velikim tugama, nesrećama i tragedijama. Od 1635. do 1642. godine Rembrandt gubi 3 djece i voljenu ženu Saskiju. Ostaje sam sa malim sinom Titusom. Kasnije ga prate problemi u vezama, sud, smrt još jednog djeteta. Jedino ga je kćerka Kornelija nadživjela. U toku tih godina Rembrandtova popularnost je potpuno izblijedila. 1656. godine je bankrotirao i u naredne 2 godine sve što je posjedovao, njegova djela, kao i djela drugih umjetnika, njegova kuća u Amsterdamu i sav namještaj su bili prodati na aukcijama. Do kraja života se nije oslobodio dugova. Međutim, iz njegovih slika iz tog vremena, koje su bile sve toplije i dublje, vidimo da ga nesreće nisu učinile gorkom osobom, već su imale efekat pranja i čišćenja njegovog pogleda na svijet. Rembrandt je počeo da gleda čovjeka i prirodu na dublji način, ne više ometen spoljašnjim blještavilom i teatralnim izgledom. Kada je Rembrandt umro 1669. godine,
On je bio jedan siromašan i usamljen čovjek. Jedini koji su ga nadživjeli su bili njegova ćerka Kornelija, njegova snaha Magdalena van Lu i njegova unuka Ticija. Dok gledam izgubljenog sina koji kleči ispred svog oca, naslanjajući svoje lice na njegove grudi, ne mogu, a da tamo ne vidim nekad tako samouvjerenog i slavnog umjetnika koji je došao do bolnog saznanja da je sva slava kojom je bio okružen bila obična taština. Umjesto skupog odijela kojim je mladi Rembrandt slikao sebe u bordelu, on sada nosi pokidanu odjeću koja jedva pokriva njegovo mršavo tijelo i sandale koje su se izlizale od dugog hodanja. Rembrandt je motivaciju za ovu sliku pronašao u čuvenoj Hristovoj priči o izgubljenom sinu. O čemu ova priča govori? Jedan čovjek imaše 2 sina i reče mlađi od njih ocu: Oče, daj mi dio imanja što pripada meni. I otac im podijeli imanje. I potom do nekoliko dana pokupi mlađi sin sve svoje i otide u daljnu zemlju. I onamo prosu imanje svoje živjeći besputno. A kad potroši sve, postade velika glad u onoj zemlji i on se nađe u nevolji. U to staro vrijeme bilo je nečuveno da sin traži nasljedstvo od svog oca koji je još uvijek živ. Nasljedstvo se dijelilo sinovima tek nakon očeve smrti. U stvari takav zahtjev bi značio: ja želim da moj otac umre. I zato je odlazak mlađeg sina mnogo uvredljiviji nego što se to vidi na prvi pogled. Tekst nam dalje kaže da je sin rasprodao imanje za nekoliko dana. U kulturi u kojoj je ova priča ispričana, postojala je ceremonija koja se zvala kecacah, što znači odsjeći. Ako biste prodali njivu strancima, vaši rođaci bi donijeli pšenicu i orahe u posudi. Onda bi razbili posudu pred čitavim selom i proglasili da ste odsječeni od porodice. Porodično imanje za ljude na Bliskom istoku je veoma važno i označava njihov lični identitet. Razlog zašto sin žuri da ode iz sela nije samo želja da što prije ode, već i želja da izbjegne gnjev mještana. I tako je sin pljunuo u lice ocu, porodici, domu i čitavom selu i otišao u daleku zemlju. Koga predstavlja mlađi sin? Mlađi sin smo ti i ja. Ja sam odrastao u religioznoj porodici. Od malih nogu su me roditelji učili moralnim normama, ali kao tinejdžer sjećam se da mi je bilo dosta roditelja, njihovih pravila, života sa Bogom. Smatrao sam da me takav život sputava i spriječava da uživam u životu. Kad sam imao 18 godina, otišao sam u Njemačku i odlučio sam da zaboravim Boga i da konačno živim slobodan život, bez ikakvih ograničenja. Ja sam zaista otišao u daleku zemlju. Možda ti nisi nikad otišao u daleku zemlju na ovaj način, ali si otišao iz doma kad si zaboravio da pripadaš Bogu svakim djelićem svog bića i da si jedino u njegovom vječnom zagrljaju siguran i istinski srećan. Božji zagrljaj je tvoj dom i jedino mjesto u svemiru gdje uvijek možeš čuti riječi: ti si moje voljeno dijete. To je glas Božje bezuslovne ljubavi i kad god čuješ ovaj glas, ti znaš da kao Božje dijete nemaš razloga da se bojiš. Dok znam da sam voljeno dijete, mogu da trpim nepravdu bez želje za osvetom. Kao voljeno dijete mogu da dajem ljubav drugima. Ali nažalost, postoje drugi glasovi koji me zovu. Glasovi koji su veoma glasni, prepuni obećanja i zavodljivi. To su glasovi ovog svijeta koji govore: bit ćeš voljen jedino ako si uspješan, popularan i bogat. Volim te ako dobro izgledaš, ako imaš dobar automobil i jake veze. Postoje nebrojena ako
u ljubavi ovog svijeta. Ta ljubav je uvijek uslovna, moraš je zaraditi. Ovi glasovi dolaze čak i od roditelja. Pokaži se da si dobar dječak. Budi bolji od druge djece u školi. I ovi glasovi me tjeraju da uradim sve što mogu da bih bio prihvaćen. Oni mi govore da ljubav nije besplatan dar. Dok god sam u dodiru sa glasom koji me zove voljeno dijete, ovi drugi glasovi su prilično bezopasni. Ali kad zaboravim glas bezuslovne ljubavi, tada ovi bezopasni glasovi počinju da upravljaju mojim životom i da me vuku u daleku zemlju. Nije teško znati kada si u dalekoj zemlji. Ako u sebi gajiš osjećanja ozlojeđenosti, ljutnje, ljubomore, pohlepe, možeš biti siguran da si u dalekoj zemlji. Ako se pitaš zašto te drugi ne primjećuju, zašto te povrijeđuju, ako ti nije drago zbog uspjeha drugog, ili ako maštaš o tome da budeš bogata i poznata, možeš biti sigurna da si daleko od doma. Najveća tragedija mog života je da sam bježao od ruku koje blagosiljaju i trčao u daleka mjesta tražeći ljubav. Bio sam gluv za glas koji me zove voljeni sine, a počeo sam da slušam druge glasove. Kako je sa tobom? Koje glasove ti slušaš? Možda su te glasovi ovog svijeta odvukli u daleku zemlju. Možda si i ti razočaran u prijatelje koji su te iznevjerili. Možda smatraš da više nemaš nikakve vrijednosti. Danas želim da te podsjetim da postoji neko ko te voli vječnom ljubavlju i u čijem zagrljaju možeš uvijek čuti riječi: ti si moje voljeno dijete. Šta ćeš uraditi? Hoćeš li biti gluv za glas ljubavi ili ćeš poput izgubljenog sina krenuti na put kući? O tom putu kući i susretu sa ocem ćemo govoriti sljedeći put. Ako vam se dopada ova priča i želite još ovakvih sadržaja, zapratite kanal Naopačke, lajkajte video, podijelite ga sa nekim kome bi mogao značiti. Vidimo se sljedećeg petka. Vaše duhovno bogatstvo ne možete kupiti novcem, već učenjem. Biblija juče, danas, sutra. Da li ste pročitali ovu knjigu nad knjigama? Da li je razumete? Naša škola vam nudi sveukupno 8 besplatnih tečajeva u kojima vas poziva da se upoznate sa Biblijom, da je zavolite i iznad svega da u njoj upoznate svog spasitelja, Isusa Hrista.